Dobar dan, dobrodošli poštovani slušatelji u još jednu emisiju Prva crta. Danas je tonski realizira Damir Mužinić, i ja Asa Miruna Kastratović. S nama su jutros Vlatka Vukelić, izvaredna profesorica na ocijeku za povijest Fakulteta Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu i novinar Glasa Koncila i istraživač koji se zajedno sa profesoricom Vukelić bavi pitanjem ubijene djece u domovinskom ratu Vlado Čutura, Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, srđa pozdrav slušateljima Hrvatskog radija. Dobar tak, dan također. Tri, prije pet godina otvorili ste simpozijem otvaranja imenika ubijena i ranjena djeca u domovinskom ratu otvorili ste zapravo pitanje prikupljanja i sistematiziranja podataka o djeci ubijenoj i stradaloj u ratu danas ćemo čuti gdje ste danas što se napravilo u tih pet godina ili nije i, u kojem, i o kojem broju ubijene djece nažalost moramo tako pričati u kontekstu brojeva danas govorimo dakle nakon pet godina vašeg rada na tome znači vi ste nekako si gospodine čutura uzeli u zadatak baviti se djecom kad smo tome razgovarali, dakle, o simpoziju prije pet godina, spominjali ste broj od četiristo i dvoje djece. Kako danas se gleda na taj broj? Imali nekih novih momenata? Hvala lijepa. Ovo, prvo, što se tiče ubijene djece u domovinskom ratu, tu nekoliko, nekoliko od moramo napraviti, jer mi imamo naravno eh, ono što sam primijetio u medijima, pogrešnu terminologiju. Imamo, dakle, ubijenu djecu, imamo stradalu djecu, imamo umrlu djecu, dakle zašto ovo troje govorim dakle ubijeni oni su izravno ubijeni stradali pod određenim okolnostima ratnim mm -hmm. možemo ih svesti u tu kategoriju treća kategorija je dakle one, ona djeca koja su možda trebali odgovarajuću medicinsku skrb a nisu je mogli dobiti zbog ratnih okolnosti a što se tiče samog bavljenja tom problematikom ja se bavim time pa mogu reći još od vremena Domovinskog rata i kao sam i novinar i hrvatski branitelj e, u to vrijeme, e, mene ta tema zanimala stalno neprestance. I naravno u glasu koncila čiji sam novinar, imao sam uvijek punu podršku i to mi je uvijek bilo naravno pored svih ostalih novinarskih poslova, s tim da sam radio i za druge medije i uvijek sam pokušavao tu temu nekako gurati u prvi plan koliko se moglo u tom trenutku. Naravno kad je došlo vrijeme, prije pet godina pokušavali smo napraviti jedan znanstveni simpozij o ubijenoj djeci u domovinskom ratu, gdje smo okupili, koliko se ne varam, to će profesorica reći, 24 znanstvenika, ratna liječnika, povjesničara, medicinske sestre, koji su izravno dolazili, naravno kao svjedoci iz domovinskog rata, i čak su dolazili sa, svojim, sa svojom dokumentacijom. Naravno, tu smo imali još nešto, po prvi put da smo okupili roditelje ubijene djece jer je e, lako je govoriti, no pričam ti priču, ali kad smo došli izravno, dakle se s e, sa roditeljima da vidimo njihove teškoće, njihove probleme e, i tako je nekako sustavno krenulo u tom e, trenutku e, i od tog trena zapravo i počeli smo naravno više surađivati. To je bio jedan skup koji je organizirao glas koncila, tadašnji Hrvatski studij, odnosno fakultet hrvatskih studija danas, na čelu s profesoricom doktoricom Vlatkom Vukelić. U ime glasa koncila je bila docentica doktorica Jadranka Pavić i ja. I naravno civilne udruge, to jest zajednica civilnih hrvatskih stradalnika domovinskog rata i njihove sve u druge smo pokušali na neki način sintetizirati i okupiti. E, tu je svakako taj skup, naravno uvijek imate nekve i materijalne i druge i tako dalje teškoće e, posebice, veliki ostanac su nam bili bosanski Franjevci i hrvatski Franjevci izva Hrvatske posebice bi spomenuo koji nam je dao prostore pokojnog frajivu Kramara koji je kasnije bio politički kapelan e, tu je fraj Pinjuh bio iz, iz Švicarske e, fraj Ivan Prusin također, evo sad se preključuje Fragojko, Zovko, dakle, dalje našem projektu, dakle, nekako pokušavamo širiti priču. Ovo kada je u pitanju broj 402, e, meni je ponekad, mogu reći, zato sam napravio ovu distinkciju na početku i žao što ljudi to, što mi imamo često prepisivače, bilo povijesne, bilo, bilo medijske. Povijesne prepisivače koji ne daju reviziju nikakvu, ja njih zovem, to je institut Nikoletne Bursađe. E, jer to je komesarska povijest. Dakle, povijest, ako je znanost, ona je podložna kritici. Mi smo postavili tezu i sad je treba dokazati. Ona nije nikakva dogma. I dogma je, kada je gledamo teološko, ona je približno Uh -huh. nije sto postotna. E, tako Dobro, i... iz, iz ovog što sad govorite na slučaju neke probleme sa nekakvim službenim možda institucijama. Da, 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 da. Ali ne, dajte recite ne, nije služ... što je onda Ovako do, tim... Dopustite, uh -huh. nije da pače. E, mi iznimno, iznimno podržavamo rad e, doktorante Nazora i Memorialno dokumentacijski centar. Uh -huh. To podržavamo. Ali vi imate ovdje sad što se radi. Vi imate ovdje sad niz okolnosti. Dakle, imate sad tužiteljstvo, imate istraživanje, imate ovo, imate Neke stvari morate biti jako oprezni. Jer što spada na koju instituciju? Ne možemo mi zadirati u, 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 ne zna, nija, u kompetencije neke institucije gdje, gdje nismo ni mjerodavni i što mi od, znamo mi sutra biti neka optužnica za, nek, za nek, gdje su djeca ubijena neće i tako dalje to moramo paziti ono što je u domeni državnog odvjetništva i tako dalje Dobro, a do, koje, do, do kojih ste e, zaključaka vi u ovih pet ovako, godina mi smo došli od prilike negdje smo, uh, uh, jas, moja je nekakva procjena trenutno, možemo govoriti od prilike do 380. Mhm. otprilike još moramo sve pročistiti jer ne želimo uopće dopustiti da povijest bude izvan znanosti ona mora biti kritična revizionistička ako je želimo držati povijest ili se liječiti, kako ja kažem, po medicinskim uzosima iz 15. stoljeća. Uh -huh. Dobro. E, profesorice Vukelić, evo, gospodin Čutura je malo izrelativizirao sve zapravo sad u ovom uvodnom dijelu. E, e, možete nam vi zapravo sa evo, povijesnog stručnog gledišta vašega reći što je evo do sad vaš napor zajednički i sa svime koje ste nabrojali dao na, na, na proučavanju i na nekakvom e, zakonu zaključku o tome što se događalo s djecom u domovinskome ratu da prije svega rekla bih da je ono što je naš najveći uspjeh u ovoj fazi a to je popularizacija teme uh -huh. dakle općenito kada govorimo sa znanstvenog aspekta onda često znamo govoriti o a, popularizaciji znanosti jel dakle ova tema je dok mi nismo javno na ovaj način o njoj progovorili bila donekle u sjeni I Stjecao se dojam kao da se to uopće nije niti dogodilo jel? tako da mi možemo reći da smo pokrenuli jedan val pozitivnih promjena upućujući i ukazujući na temu ukazujući na činjenicu da djeca jesu ubijana tijekom domovinskog rata i tu smo ostvarili jako veliki pomak ja bih rekla i na institucijskim razinama ali i na razinama općeg obrazovanja na primjer uh, jedan dio te popularizacije činjenice da su djeca ubijana u domovinskom ratu je također jako vidljiv i u filmu dokumentarnom filmu koji je nastao također jednim dijelom kao posljedica našeg održanog znanstvenog skupa uh -huh. u pridvorju. To je dokumentarni film scenaristice Slavice Šnur. Prvotno se film zvao otkrhnuti, onda zbog određenih problema se preimenovao u film od toga dana jel? gdje smo eto imali sreću zapravo participirati odnosno osvijestiti neke elemente. Možemo reći da je taj dokumentarni film dobitnik velikog broja i međunarodnih nagrada i još uvijek je najbolji svjedok zapravo toga vremena jer u njemu roditelji govore o tome što se događalo sa njihovom uh, djecom odnosno kako su ona bila ubijena i kako oni doživljavaju tu traumu dan danas Uh, isto tako slavica je izborila da tako kažem svoj prostor da konačno sa tim dokumentarnim filmom uđe u školski kurikulum uh -huh. i to je ono što je bio naš imperativ dakle osjestiti dalje našu djecu o tome što se njihovim vršnjacima u domovinskom ratu uh, događalo kao izravna posljedica tog znanstvenog skupa koji je bio znanstveno stručan to je ono što je vlado maloprije i rekao dakle kada smo okupili i patologe i ravnatelje ratnih bolnica i medicinske sestre dakle njih ne možemo stavljati u korpus povjesničara ali su svjedoci vremena mm -hmm. htjeli smo istaknuti važnost tih ljudi koje zapravo niti jedna institucija do tada nije formalno sjela i pitala mm -hmm. nije. što to se dogodilo ne zapravo dajte izjave što se dogodilo s kolikim brojem vi raspolažete koje su bile okolnosti kako su izgledale ne znam ti medicinski zahvati u tom trenutku oni su kasnije kao institucije recimo kao bolnice davali dokumente međutim nitko s njima nije obavljao suvisle razgovore uh -huh. imamo na primjer konkretan primjer siska gdje je glavni Uh, patolog uh, za zapravo uh, dječje uh, smrtne slučajeve. Nenadano je čovjek preminuo. On je ostavio svoje bilješke negdje. Ja to znam jer sam s njim razgovarala, tamo smo trebali dakle, ući u jednu drugu fazu, a to je dakle, provjera tih dokumenata. Međutim, dan danas su mi nedostupni jer je čovjek nenadano uh -huh. od srčanog udara uh, preminuo. Bila sam u sisačkoj bolnici relativno nedavno. E, na primjer oni ne znaju gdje im je konkretno arhiva jer su se nekoliko puta selili imali ste potres da, da. dakle to je kompliciran e, proces tako da mi jesmo ja bih rekla i javno otvorili temu i popularno otvorili temu i znanstveno otvorili mm. temu e, ovdje je također glas koncila kao svog partnera prepoznao jednu instituciju u korpusu sveučilišta u zagrebu i mi smo jedini koji radimo u korpusu sveučilišta u Zagrebu na ovoj temi. Ali mi po zakonskoj definiciji nismo i ne moramo biti imatelji svih podataka. Dakle nama institucije tipa bolnice, policija nisu dužni dostavljati podatke. Zato smo i išli na koncept projekta jer bi projekt kojeg smo pokrenuli formalno u jesen prošle godine, jer projekt daje osnovnu legitimaciju i vi zapravo tada razgovarate s druge strane mm -hmm. institucija i obvezujete ih na nekakvu dostavu podataka. U ovih pet godina, ono što jesmo napravili, je obavljen velik dio razgovora sa sučesnicima su tih zbivanja. Dakle, roditelji udruge i na kraju krajeva ajmo reći da smo jedan dio doprinosa dali i u izglasavanju novog zakona o civilnim stradalnicima. Gdje isto tako, kroz javne nastupe, smo pokušali objasniti važnost obeštećenja upravo roditelja mm -hmm. ubijene djece. Mm. Dobro, što se onda zapravo, na koji način su djeca stradavala u ratu? To je bilo prvenstvo, najviše, isto tako čitala sam da ste već rekli, u, prvom, u prvih šest mjeseci, ili tako, i tad, tad je najviše djece ubijeno. Tako je, uh, Prvih šest mjeseci općenito za obranu Republike Hrvatske su bili najdramatičniji, da tako kažem, s obzirom na sve okolnosti razinu međunarodnog priznanja, odnosno nepriznanja u toj fazi i preustroj institucija. Jel, pogotovo ono što tu treba istaknuti je činjenica da se civilna zaštita pogotovo isticala u zaštiti kao što i naziv kaže samih civila. Međutim, moramo znati da često civilna zaštita nije imala neke generalne upute. Dakle, to su bili ljudi koji su se snalazili sami na terenu, mm -hmm. odnosno bili su svjesni razine opasnosti na terenu i na taj način su organizirali zaštitu civila. Dakle, sjetimo se kako su ti prvi napadi izgledali na civilne objekte, dakle bez prethodnih najava, mimo bilo kakvih međunarodnih konvencija ili uopće svijesti o tome, tako da ljudi na terenu kako su se dobro organizirali, tako je i ta zaštita bila više manje dobra. Međutim, ono što moramo znati, rat je ulazio u kuće civila dakle rat se nije vodio sto km od kuća već se rat vodio u pojedinim dvorištima jel? zato je kažem dok su formalne jedinice hrvatske vojske u biti došle preuzeti kontrolu nad određenim terenima već je najveći dio ovih nemilih događaja se zapravo pozadinski već odigrao jedno globalno nesnalaženje u tom smislu pružanje zaštite koja možemo reći je bila maksimalna u tom trenutku ali ona nije bila dostatna i kao posljedica velik broj to je velik broj općenito civila mi imamo jako velik broj civilnih stradalnika a u tom korpusu civilnih stradalnika gotovo 10% ubijene djece, o kojima se i dan danas, eto, tako sa nekakvim strahom, ja ću reći strahopoštovanjem govori, odnosno ne govori. Dobro, samo ćemo reći da je unutar Fakulteta hrvatskih studija organiziran dakle, znanstveni zavod za istraživanje civilnih žrtava i ubijene djece u domovinskom ratu, što, koji će, nadam se, isto tako, vi ga vodite, ali tako, je. koji će, nadam se, pomoći onda uh, o, o, osještavanju i, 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 i viđanju zapravo te, uh, te teme i te djece na kraju krajeva njihovih sudbina, ja Da, to je cilj. Uh, naj, meni su trenutno najveći problem uh, za pravo podaci i ono što mi, ali, ali, ne bojimo se na kraju krajeva reći podatke, odnosno iznijeti podatke koji možda neće biti cjeloviti. Dakle, naš je cilj krenuti taman sa jednim dijelom pa ćemo podatke nadopunjavati. Jer ono što mi čekamo svih ovih pet godina, mi čekamo formalno je taj neki ključni, obvezujući, službeni, institucionalni podatak o broju ubijene djece koji nikako da ugleda svjetlo dana. Mi nismo ovlaštena institucija da bismo izašli još uvijek sa tim brojem. Dakle, postoje institucije koje za to jesu ovlaštene, mi to nismo, ali želimo na neki način svojim radom pogurati ostale institucije da to naprave, a mi ćemo do tada dakle, manjim nizom manjih projekata, nizom manjih koraka jel, raditi na iznošenju podataka koje imamo, za koje imamo dozvolu jel, i jednostavno pokušati učiniti te podatke kroz određeno razdoblje cijelovi. Dopustite mm -hmm. mi da ne dopunim. Mm -hmm. Zapravo zato se i zove otvaranje imenika. Inače, to je slogan Branimira Stanča mm -hmm. iz Glasa koncila. I ja sam se mučio kako to dati ime, sjedili smo preko puta da, da. i on kaže otvaranje imenika, ne ga zatvoriti. Mi smo ga otvorili. I sad se polako dopunjava. Mm -hmm. E to je bit povijesti. Mi dopunjavamo, mi ne želimo zatvoriti imenik i na taj način naravno i ovim putem pozivam dakle sve institucije tko god može pomoći udruge svjedoci mi stojimo otvoreni i naravno da dođemo do, do jer ne želimo ni jednog trenutka zato i je vrijednost profesorice vukelić kao povjesničarke da mi ne radimo nešto paušalno nego da ona znanstveno kaže to je tako i da nas sutra netko ne pomiše u bilo kojem pravcu. Mm -hmm. Najavili ste kao jedan od sljedećih koraka e, fotomonografiju. Je li tako, Što da. je s njome? E, e, to mislite da ćete, ona bi zapravo bila jedan korak prema tom imeniku, jel? Ovako, radi se o fotomonografiji, dakle, isključivo fotografije ubijene djece, naravno, mm -hmm. s popratnim tekstovima, primjerice predsjednica udruga ili onih koje je prikupljao, koji nam je pomagao priku, prikupljanu podataka, naravno, profesorca Vukla i docenica Pavić i tako dalje, e, tu je, naravno, Ružica Bisahu Osijek, da na Željko iz Miškuline, iz Vukovara, onda imamo Begovička isto iz Vinkovci Vukovar, onda imamo našu Mariju Lukšić, Julijanu Rosandić, Ljubicu Krčić. Dakle, cijela ta jedna ekipa i to bi šli njihovi kratki popratni tekstovi na koji način su oni pojedine stvari dobili privole od roditelja i slično. A naravno fotomonografija koliko skupimo, ali da je 100% ponavljamo, provjerljivo, Toliko ćemo fotografija objaviti za početak i otvoriti ta imenik ubijene djece s fotografijama. Dakle, isključivo fotografija, datum i godna rođenja i naravno ubojstvo djeteta datum i godina ubojstva a, a, i naravno po županijama će to ići ili po mjestima, već nismo dogovorili taj ili po abecednom redu, nije važno nismo još dogovorili taj dio za sad već imamo, ne znam blizu, ja mislim negdje oko 250 fotografija a, i to bi planirali zapravo planirano. evo tu se još uključili uključila, kaže Fragojko Zolko, švicarci koji nam također žele pomoći da neki način ako negdje zapnemo a siguran sam da će biti i drugi institucije. Evo nedavno sam razgovarao i sa državnim tajnikom, dr. Špirom Janovićem iz Ministarstva branitelja. Uh -huh. I on su se voljni uključiti Pri pomoći, naravno, ne isključujemo, dokumenta Memorijalno dokumentacijski centar i njih uključujemo, dakle mi nismo isključili, mi smo samo otvorili imenik i polako ga sada dopunjavamo, ali da bude, da ima jedne znanstvene kriterije i ovo što je profesorca Vuković rekla, dakle da bude jedna opomena jer je ponekad tužno da vi nemate školu ubijene djece, nemate dan škole ubijene djece, nemate razda, nemate nijednog mm -hmm, dana. E, radio sam surađivao sa ono, sam radio sam slao sa gradonačelnicima i, i županima diljem Hrvatske dopis je li iko imenovao išta po ubijenoj djecu u domovinskom ratu. Izuzev Dubrovnika, gdje će teniski teren nositi po malom Lukšiću, to je sin od Marije Lukšić, koji je ubijet bio je bice tenisu u bivšoj državi i po njemu će jedno nositi teniski teren. Više ništa ni a ni b mm -hmm. i to je ono o čemu govorimo dakle evo sad smo imali dan bijeli, bijeli traka u prijedoru šta mi mi nemamo pojma ni o čemu gledamo širu javnost ja sam vas sad siguran otići na trg bana će uzet mikrofon i pitati koliko je djece ubijeno u domovinskom ratu će vam lupiti brojku navedite tri mm -hmm. i to su vam priče jer ovo mora biti jedna opomena ova žrtva mora biti opomena da se rat više nikad ne dogodi jer da gledati, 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 mi navijamo hoće pobjediti, pa ovaj pa to je to je, to je, to je katastrofa rat se ne smije događati a ovo ako, ako mi nećemo učiti djecu od ranih dana pa onda ja ne znam uopće čemu obrazovanje čemu povijest čemu, što radimo mm -hmm. rekli ste da ste zainteresirani i za proučavanje e, sudbina trudnica u domovinskom ratu e, to bi bio isto neki, neki doprinos zapravo ovom imeniku. Da, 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 jer kako smo otvorili plan od ići po etapama, evo nedavno smo imali sastanak profesorca Vukelić isto složilo se s time, ići po etapama, dakle sad prvo radimo fotomonografiju, dakle ubijena djeca. Uh -huh. Onda je bila druga etapa, ovo što sam spomenuo malo prije, imate okolnosti stradanja djece, ne znam ja, to je sad već možemo govoriti o stradanjima ili poginulima. I treća ta skupna koju sam rekao, jer kad imamo prometnu nezgodu, vi dakle, zna se točno koliko se računa da je osoba umrla od prometne nezgode. Onda imamo isto tu, pa ste koliko imate osoba s invaliditetom, koji su bili tada djeca, on danas taj svoj invaliditet, šta, trpa ga se negdje u nešto NN. I onda naravno imamo trudnice ubijene, ono što je moje saznanje sad, da ih ima devet, što ja znadem, kažem teško je naravno opet ponavljam to, zato se imenik i otvara jer i mi ga dopunjavamo polako. Naravno to su sve sad etape, sigurno evo projekt je na pet godina. Mm -hmm. Ja se nadam da ćemo koliko nas bude služila snaga, mm -hmm. znanje i zdravlje, da ćemo probati barem nešto još otvoriti i pridonijeti odnosno pomoći i službenim institucijama da se mogu osloniti, da samo mogu komponirati ono što smo mi napravili. Dakle, to je, to je cilj, to je svrha. A kažem, opet sam rekao, naravno, što je profesorica rekla, da neki način ovo popularizirati, jer nemate veće opomene. Dakle, kad pokažete tu žrtvu, nevinu, i to je najveća opomena i, naravno, jedan putokaz da se to više ne događa na našim prostorima. A taj imenik ili zapravo je to baza podataka je sada u tom znanstvenom zavodu ili tako na Fakultetu Hrvatskih studija. Gdje, gdje je ona sad fizički? Da, pa dobro, kada govorimo o bazi podataka, ona postoji, mi ju imamo u ovoj varijanti, imali smo je još naravno 2019. godine, međutim Uh, s obzirom na gdpr i sve uh -huh. ostale okolnosti dakle ne možemo izaći s time mi pogotovo kao kažem Mislim, da jasno je da je ona digitalna, sigurno na je, papiru tako ali tako na, je. Pod, koju, pod koju adresu pod koju ustanovu pod koga ona sad trenutno ovako strada. najbolji adresant sigurno koji ima i najbolje okolnosti stradanja i koji ima da tako kažem državnu potporu za uh -huh. to je Hrvatski dokumentacijski uh, centar domovinskog rata. Dobro, ali oni imaju ne, e, ne, ne, svoju je, tako bazu, tako a gdje je vaša? Mi imamo, dakle naša baza vam je ista uh -huh. takva, samo što da tako kažem nema taj oblik legitimiteta, odnosno pravo prvenstva objave podataka u tom smislu imaju oni zato mi i idemo sa fotomonografijom dakle mi idemo sa jednim reduciranim ali opet vizualnim vizualnom kategorijom za koju smatramo da će onog trenutka kad se vizualizira lice i ime ostvariti značajan efekt i da će možda biti dostupnije upravo onome što mi želimo u sektoru obrazovanja. Ne dakle toliko na razini ne znam, tužiteljstava, jel? već da. na razini uh, vidljivosti. kolektivnog sjećanja kolektivnog sjećanja. To je ono što treba. dakle U tom smislu uh, udruge rade jako dobar posao i oni su izuzetno vrijedni, da. ali oni više ne mogu. Znate, i generacije su se promijenili i ti ljudi su zasićeni i jako su razočarani zapravo u sustav i razočarani su svojim statusom. Mi de facto pomažemo njima da oni ne posustaju. Jel? Za uzvrat idemo sa ovim projektima koji su jednostavniji za realizaciju. Međutim, i opet, vi znate i sami, samo jedna fotografija, samo jedno dijete, uh -huh. dovoljno da imamo krivi podatak, nama cijeli postupak zapravo dolazi u pitanje. I zato zato sve ovo toliko dugo traje, ali opet događa se. Dakle, u ovih pet godina što god bilo, mi smo objavili recimo u časopisu Kroatologija Fakulteta Hrvatskih studija niz članaka o ubijenoj djeci u domovinskom ratu koji su proistekli upravo kao posljedica iz 2019. Imamo diplomske radove na fakultetu koji su objavljeni upravo na temu domovinskog rata i ja moram reći kao najava imamo jedan doktorski rad koji se sprema. U tom smislu razradili smo ga metodološki. Dakle, moj pristup je da se ide po županijama, jer je to najlogičnije. Dakle, neće se moći napraviti doktorska teza na temu da, sve ubijene djece ubijen. To je izuzetno zahtjevno, ali idemo županiju po županiju. Uh -huh. To je, to je cilj za sada. Dakle, to su ono, projekti s dugim trajanjem. Znači... A ovdje bih ja još dodao zapravo ovako sukladno naravno Zakonu i međunarodskoj etici, glas koncila ima svoju bazu i naravno ona je dostupna isključivo u vredništvu, nije dostupna nikome drugome jer ono što je još jedna stvar, mi imamo barem jednu pa ja mislim stotinja kako ne i više priča, Uh, od, naravno da ne govorim sad jer cijelo vrijeme sam uh, barem mjesečno ili jednu ili dvije tene obrađivao iz domovinskog rata od svojih tridesetak i kusur godina koliko sam radio kao novinar i radim. <kluh> I uh, u glasu koncila dakle i baza fotografija postoji i naravno i postoje te priče, odnosno zabilježbe određenih stvari. Naravno, vrijedna su i ta svjedočanstva, ali i tu treba jedna, jedna što je također ulazi u ovaj projekt, ali i tu treba jedna mala, kako ja kažem, Čivska ili selekcija, jer ponekad vi novinarski znamo i sami da je tu puno emocija prisutno i tako dalje, pa nekad ponekad treba neke stvari dopustiti, da to bude možda nešto literarnom, nekom drugom, trećem, petom, ne znam ja. a druga stvar je ono isto smo razgovarali, bilo bi možda zgodno da se i po školama pokrene jedan dan i tako dalje, da tu kriterije odredi zavod, naravno na čelu sa strukom i da to jednostavno e, u škole uđe da se taj dan ili bilo da se spomene barem prvi sat ubijenu djecu, da se radi neki sastavak protiv rata, da se e, ime neko spomene škola, mm -hmm. e, parkić, ja sam tražio parkić e, u, u, u remetama, parkić sam tražio, dakle e, ne znam da bude perivoj ubijene djece u Domovinskom ratu, i sad odgovaraju mi iz ureda da se preimenuje pa ništa nemamo ne mijenjamo ne samo jedan broj se mijenja mm -hmm. ne e, dopunite još da preimenuje u, u, u smislu da im ne odgovara taj ne odgovara pa ne odgovara ne odgovara pa mi mislim mi kad gledamo e, vidite dakle e, što se događa zato sam spomenuo na početku e, mi imamo nažalost u pojedinim institucijama povjesničare iz instituta nikoletne busače i to je naš problem. Dobro, moramo završiti, već je skoro 10 sati. Hvala vam lijepa što ste došli jutro u prvu crtu. S nama su bili izvanredna profesorica Vlatka Vukalić, fakulteta studija Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu i novinar glasa koncila eh, Vlado Čutura. Razgovarali smo o njihovom radu na sistematizaciji i prikupljanju podataka o djeci ubijenoj u domovinskom ratu. Od nas radi, jutrošnju smo, jutrošnju emisiju ovaj realizirali. Tonski realizator Davor Mužinić, producentica Davorka Pukljak, ja sam Miruna Kastra.